Da napomenem, kao što znate, da sa nama idu još druga dva završna razreda, odjeljenje 3 i 1. Jeste li vidjeli šta je bilo s ovim djevojčicama iz Banja Luke? Koliko ih se onda jebalo? Pa je se to i ti pojebalo. S Amirom Kovačevićem. Jasno. Znači, naloži. Šta bi lako? Iskrvarilo. Pa, malo. Da. I si svi misli da se spavao. Pa ne bi on to sad govorio da nije htio da se to desi. Što bi on to sad pričao? Iman, jel ti ono momak? Ma jeste, vidjela sam ga. Nisam zajedno. Ja mislim da bi bilo dobro da ti malo ne ideš na vjeronauku za sad. Zašto? Pa ja sam čuo neke priče. Ali dobro, kako ja sada pošaljem svoje dijete na ekskurziju kada takve priče izlaze? Jel te taj momak napao? Nije. Izrod je uvijek bio. Svi pričaju, roditelji, nastavnici, svi pričaju.